a uzimajući u obzir vlastite ljudske, gospodarske i tehnološke potencijale, poput četvrte industrijske revolucije, digitalne i zelene tranzicije, klimatske promjene, ali i geopolitičke poremećaje. To će za građane značiti sustavan i strateški iskorak prema uspješnoj i razvijenoj Hrvatskoj 2030. A naravno, predviđena su i kroz državni proračun. Hrvatska je trenutno, zbog pandemije koronavirusa, suočena s najvećim dokumentu. Radila su ministarstva, radila je i šira stručna i akademska zajednica, predstavnici niza zainteresiranih dionika. Ovo je krovni strateški dokument za desetljeće koje je pred nama. Hrvatska ima zaista ogroman broj strateških dokumenata na nacionalnoj razini, postoje pojedine lokalne razvojne strategije. No ono što je važno, kada se usvoji ova krovna strategija, nju će usvojiti Hrvatski sabor.